Posljednjih dana javnost Bosne i Hercegovine, ali i okruženja, potresa slučaj poznatog glumca Muamera Kasumovića, za kojeg se otkrilo kako je osuđen za pedofiliju, kao i da je svoju kaznu uspio otkupiti za 36.500 maraka. Za dva dana u Federaciji BiH stupa na snagu registar pedofila. Kako je moguće otkupiti kaznu za takvo kazneno djelo, te koja je svrha registra, provjerila je naša Marija Maslać. Poznati glumac Muamer Kasumović osuđen je na godinu dana zatvora zbog bludničenja nad maloljetnikom. On tu kaznu nije izvršio, nego ju je otkupio, a za svoju slobodu je platio oko 36.000 maraka. Sve to mu je omogućio Kazneni zakon Federacije Bosne i Hercegovine. Odvjetnik Nino Gvozdić, koji je u svojoj dugogodišnjoj karijeri radio na dva slučaja pedofilije, kaže kako je postupano po zakonu. No slučaj Muamera Kasumovića otvorio je pitanja oko prakse otkupa kazne za takva kaznena djela. Da je ta kazna bila godina i mjesec dana, on bi morao ići u zatvor. Što se tiče tog pravila, tu mi ne možemo ništa promijeniti dok se zakon ne promijeni. Izuzev što ja mogu biti duhovit pa reći vam, Matan u Prosjacima kaže, pametni su išli u ludnicu, a ludi su išli u tamnicu. A danas postoji pravilo, bogati odeše na slobodu, a siromašni odeše u zatvor. Nakon ovog slučaja već se krenulo u predlaganje izmjena Federalnog kaznenog zakona, odnosno ukidanje otkupa kazne za kaznena djela pedofilije. Republika Srpska je izmjenama zakona prošle godine onemogućila otkupljivanje takve kazne. Federacija za drugim entitetom kasni i kada je riječ o uvođenju registra pedofila. Na njega se čekalo 5 godina, no za 2 dana i federacija će konačno dobiti svoj. U njemu će trajno biti upisani svi oni koji su pravomoćno osuđeni za seksualno iskorištavanje djece i maloljetnika. Registar će služiti kao baza podataka sa svim osobnim podacima, DNK te fotografijama počinitelja. Dakle, ti podaci će biti dostupni pravosudnim institucijama, sudu, tužilaštvu, zatim Ministarstvu pravde i naravno Ministarstvo unutrašnjih poslova, Federalne uprave policije, Ministarstvo unutrašnjih poslova u 10 kantonalnih ministarstava. Također informacije, odnosno podaci iz ovog registra će biti na dispoziciji i svim organizacijama, institucijama, udruženjima i subjektima koji se bave pitanjima djece i mladih. Kada država i institucije zakažu, onda pojedinci preuzmu stvari u svoje ruke. Poput organizacije Panter, koja za cilj ima zaštitu životinja i ljudi. Između ostalog, poznati su i po otkrivanju i javnom objavljivanju osoba za koje vjeruju da su pedofili. Svoj rad objavljuju na društvenim mrežama, a imena osoba, njihova lica i profile objavljuju bez cenzure. Akcija je bilo mnogo više u javnosti. 10 akcija je uglavnom prezentovano na našim društvenim mrežama i u medijima i svukuda širom Balkana. Broj do sad uhoćenih predatora nije bitan, bitno je jednostavno da se oni boje i da smo postigli to što smo htjeli, da ne dobiju tu sigurnost koju su do sad imali, jer niko nije reagirao na tu stvar koju on radi, taj njihov bolestan um. Slučaj Muamera Kasumovića utjecao je da se požuri s primjenom dugo očekivanog registra pedofila. Valjda će i pritisci javnosti utjecati da se što prije izvrše izmjene Kaznenog zakona u Federaciji BiH, te onemogući otkup kazni za djela poput pedofilije.